Unter Schmied. Ho! Zdrav! Ovdje prije 28 godina je bila epska borba hrvatskih branitelja protiv velikosrpske crnogorske agresije, protiv velikosrpske crnogorske bahatosti u jeku njihovih osvajanja hrvatskih krajeva. I zahvaljujući hrvatskim braniteljima nisu uspjeli prošetati Stradun. U ime cijele hrvatske vlade izražavam duboku zahvalnost dubrovačkim braniteljima i svim braniteljima koji su dali ogroman doprinos za slobodu grada Dubrovnika, hrvatskog juga i cijele Hrvatske. Najveća zahvalnost je obiteljima naših poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja. I sigurno, kao vojnik mogu reći da je obrana Srđa bila obrana Dubrovnika, da je obrana Srđa bila obrana Hrvatske. I vjerujem da treba još više naglasiti, istaknuti i vrednovati upravo obranu Srđa i branitelja, ne samo Dubrovnika, nego posebno branitelja Srđa. Svih ljudi koji su ovdje bili na Srđu i svih postrojbi, ali prije svega ljudi iz grada Dubrovnika, a onda i svih onih koji su pomagali i koji su sudjelovali u tome. Vjerujte da emocije rade. Ja uvijek volim reći da Hrvatska nikad ne bi bila ista s Dubrovnikom ili bez Dubrovnika, ili sa Dubrovnikom u nekom drugom statusu. Stoga zaista, prije svega, iskrena zahvalnost braniteljima iz ovog dijela Republike Hrvatske, ljudima iz Dubrovnika i okolice koji su obranili grad, a svi mi koji smo kasnije došli 1992. godine pomoći u deblokadi i oslobađanju konačno juga Hrvatske pod vodstvom generala Bobetka, to smo učinili zajedno.